Tebe raskoš odvela je drugoj. Ivana Kovač u posljednjih nekoliko tjedana radi punom parom. Osim što je počela sa samostalnim nastupima, bacila se na snimanje novih pjesama. Ovih je dana tako izbacila onu naziva Raskoš. Mene on ostavlja radi žene koja ima više para u džepu. Ali navodno on mene kao još uvijek voli i sve to i pati za mnom i teško mu je, jada, ne može živjeti bez mene. Ali Lova je učinila svoj i tako on ode svojim putem. Ivana srećom takvih problema u svom životu nema. U sretnoj je ljubavnoj vezi već duže vrijeme, a kako to obično i biva, pitanja poput onog razmišlja li o udaji ne nedostaje, kako od nas novinara, tako i bližnjih. Još ništa na vidiku. Kad bude, javit ću. Njezin otac, legenda hrvatske glazbe Mišo Kovač, kaže Ivana, budnim okom prati svaki detalj njezine karijere, no pitanja hoće li kada postati djed ne postavlja. Nikad nije ni postavljao u stvari ta pitanja, ono, ako si ti sretna, ja sam sretna, ne znam, možda ima tajna neka razmišljanja, još nije iznija na vidjelo dana, ali ne pita čovjek. Najbolji pokazatelj da je u posljednje vrijeme sve uistinu ide od ruke, svakako su ponude koje pristižu za angažman u najluđoj noći u godini. Ima ponuda, što je meni jako bitno s obzirom da sam friški izvođač, ima ponuda, a vidit ćemo na kraju. Treba to dobro izvagati. Kad su nove pjesme u pitanju, najzaslužniji za njihov uspjeh svakako je Dražen Zečić. On je naime poziv svoje kolegice objeručke prihvatio i prionuo na stvaranje novih potencijalnih hitova, a njihovu je suradnju blagoslovio i Mišo. Kad sam njemu rekla spreman se zvat Zeku, zovi, to ti je jasno, to je dovoljno. Premijeru novog spota imat ćete priliku pogledati upravo u In magazinu. Do tada uživajte u friško snimljenim kadrovima šarmantne Ivane.